Poštovani đaci, nadam se da ste se lepo i ugodno smjestili u svojim lepim školskim klupama. Nadam se da ste lepog raspoloženja. Dobrodošli na čas bosanskog jezika u 4. razredu. Ja sam učitelj Asan Balči. Danas ćemo da učimo o reči. Mnogo reči izgovaramo svakodnevno. Dok odgovaramo, razgovaramo, čitamo, a mnogo reči zapisujemo dok pišemo svoje domaće zadatke. Danas ćemo se malo vratiti na reči. Koliko vrsta riječi postoje? Imamo dvije vrste riječi. A to su 10 vrsta riječi, izvinite, koje se dijele u dvije grupe. Prva grupa riječi jeste promjenljiva vrsta riječi. Druga je nepromjenljiva vrsta riječi. U promjenljivu vrstu riječi spadaju imenice, pridjevi, brojevi, zamjenice i glagoli. Kao što vidite, u levom stranu našeg slajda promjenljive vrste riječi, oni se mijenjaju po padežima i tako dalje. Druga vrsta riječi su nepromjenljive vrsta riječi. To su veznice, pridjevi, uzvici, prijedlozi i riječici. Oni se ne mijenjaju. A sada otvorite svoje vaše školske sveske, prepišite sljedeću pjesmicu koju ćemo sada vidjeti na displeju, a to je naša pjesmica sa prošlog časa, Luckasta pjesma. Imamo jedan zadatak, a zadatak glasi da crvenom bojom podvučemo sve promjenljive vrste riječi, a nepromjenljive vrste riječi podvlačimo plavom bojom. Svaki učenik treba da ovo lepo i pedantno uradi. Nadam se, draga djeco, da zadatak nije težak i da ćemo proširiti svoje znanje, otvarajući prozor znanja ka boljem izražavanju i širenju znanja iz gramatike. Nadam se da ste ovaj lepi zadatak koji smo za danas zadali u školskoj svesci već uradili i rešili. Svako ko je crvenom bojom podvukao promjenljive vrste riječi nije uopšte pogrešio. Nepromjenljive vrste riječi koje podvuku plavom bojom nije uopšte podvuku. Nije uopšte pogrešio. Draga djeco, što se tiče školske sveske i današnjeg rada u školskoj svesci, toliko. Mi ćemo se sada malo družiti sa našim novim znanjem koji smo danas stekli. Vratit ćemo se na 5 promjenljive i 5 nepromjenljive vrste riječi. Kao što ste već zapamtili i proširili znanje, vi to već znate u vašim mislima, to je već prošireno. Ali mi idemo dalje na ovom času. Sada ćemo mi zadati jedan lepi domaći zadatak. Domaći zadatak glasi da u lepoj pjesmici dječak u sjeni vrbe, koja se sastoji od samo dve strofice, da podvučete i promjenljive i nepromjenljive vrste riječi. Promjenljive vrste riječi, kao što smo već rekli, podlačimo crvenom bojicom u vašim domaćim sveskama, a nepromjenljive plavom vrstom bojicom. Plavom bojicom. Nadam se da zadatak neće biti težak i na narednom času iz bošnjačkog jezika da ćemo se još više družiti. A do sljedećeg druženja i širenja našeg znanja, doviđenja i hvala mnogo na pažnji. Vidimo se narednog časa.